Ja sam Nikolina Baradić, predsjednica sam mladeži HDZ-a Zadarske županije. Radim kao medicinska sestra u Općoj bolnici Zadar na odjelu za otorinolaringologiju. Čast je biti dio liste i predstavljati mladež Hrvatske demokratske zajednice i svoj rodni kraj među 14 kvalitetnih i odgovornih ljudi koji nose našu stranku u 9. izbornoj jedinici. Duboko vjerujem da kao mlada osoba govorim u ime svih mladih u Hrvatskoj. Hrvatska je u posljednje 4 godine bolje i ugodnije mjesto za život. Pod vodstvom Hrvatske demokratske zajednice i predsjednika Andreja Plenkovića ova Vlada je donijela niz mjera koje za cilj imaju poboljšanje statusa mladih i povećanje kvalitete naših života. HDZ je vodio našu državu u najizazovnijim i najtežim trenucima, tako i kroz krizu izazvanu pandemijom koronavirusa. Odgovornim vodstvom obranili smo zdravlje naših građana i stali iza svih naših pogođenih radnika i poduzetnika. Brojni naši kolege su bili na prvoj crti obrane i stavili su se na raspolaganje od prvog dana najranjivijima u našem društvu. To je HDZ i ponosna sam što sam njegov dio. Izađite na izbore i birajte sigurnost, odgovornost i budućnost. Birajte Hrvatsku demokratsku zajednicu.